Zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šuica istaknula je da su na sastanku u Valeti i sastanku G20 u Antali doneseni važni zaključci i akcijski planovi u nazočnosti šefova država i vlada, što govori o važnosti ovih skupova. Prepoznati su izazovi današnjice, terorizam, izbjeglice, gospodarstvo i nejednakost u društvima, pa sve do klimatskih promjena. Želim vjerovati da će države članice shvatiti da sve međunarodne odluke koje se donesu, da je važno da ih one na nacionalnoj razini primjene. U protivnom će ostati mrtvo slovo na papiru. Svi znamo da su migracije naša zajednička obveza i to ne samo zemalja porijekla, nego i zemalja tranzita i onih zemalja koji ih prihvaćaju, odnosno zemalja odredišta. Dobro je da se u Valeti maksimalno uvažilo naše afričke partnere. Isto tako dva ključna pitanja koje jutros spomenula, malo prije spomenula gospođa Mogherini, je način na koji se primjenjuju sredstva, odnosno novac za razvoj, i isto tako kako upravljamo migracijskim krizama. Uz to Šuica istaknula. Isto tako dobro da se G20 bavio svim pitanjima od terorizma preko izbjeglica do gospodarstva i nejednakosti u društvu pa sve do klimatskih promjena. To su sve pitanja naše, ali i buduće generacije. Ova kriza je kriza zaista velikih razmjera i moramo se suočiti s njezinim tijekom i s njezinim posljedicama. Mi dijelimo zajedničke vrijednosti, želimo ih dalje dijeliti i želimo vjerovati da je ljudski život u centru naših vrijednosti. Međutim, kad čujemo ovih dana i u vašim raspravama terorizam i emigracije, njihovu uzročnu povezanost, ne želim vjerovati da su povezani, ali isto tako ne treba isključiti mogućnost da su neki iskoristili izbjeglički val u svrhu svojih terorističkih ciljeva. Međutim, kad znamo da je većina počinitelja napada u Parizu rođena u zapadnoj Europi, migracijska kriza postaje ozbiljno sociološko pitanje, pitanje borbe protiv radikalizacije mladih građana, ali i pitanje identiteta i njihove integracije u društva u kojima su rođeni i odgojeni. Usprkos krizi velikih razmjera s različitim uzrocima, mi ostajemo vjerni našoj zajednici, kojoj je u središtu ljudski život, zaključila je Šuica.